Mađarski premijer Viktor Orban izjavio je danas da je imao telefonski razgovor sa republikanskim predsjedničkim kandidatom Donaldom Trumpom uoči predstojećih izbora u Sjedinjenim Američkim Državama. Upravo sam razgovarao sa predsjednikom Trumpom. Poželeo sam mu sreću sljedećeg utorka. Ostalo je samo 5 dana. Držim vam palčeve, napisao je Orban na društvenoj mreži X. Orban je ranije ovog mjeseca rekao da će otvoriti nekoliko boca šampanjca ako se Trump vrati u Belu kuću sljedećeg mjeseca. Više od 50 miliona Amerikanaca već je glasalo na ranim izborima. Predsjednički izbori u SAD-u bit će održani 5. novembra.